Hvaljen Isus i Marija, dragi gledatelji, dobrodošli u Izdvojeno. Moždani udar u Hrvatskoj je drugi uzrok smrtnosti s više od 5000 umrlih svake godine. Novije istraživanja pokazuju da je među njima oko 60% žena. Stoga se svake godine zaredom u organizaciji Hrvatskog liječničkog zbora i Hrvatskog neurološkog društva provodi edukativna javnozdravstvena akcija kojoj je cilj podizanje svijesti javnosti o specifičnostima moždanog udara u žena i skretanje pažnje na pogubne posljedice zanemarivanja simptoma kao i potrebu promjene načina života. Shvatili ste, to će biti večerašnja naša tema, a s nama u studiju je naša gošća, profesorica doktorica znanosti Arijana Lovrečić-Huzjan, predstojnica Klinike za neurologiju Kliničkog bolničkog centra Sestre Milosrdnice. Dobro nam došli. Dobar dan, hvala vam lijepa na pozivu i srdačan pozdrav vašim gledateljicama i gledateljima. Već ste bili naša gošća, međutim, i pričali smo o moždanom udaru, međutim, to je toliko veliki problem današnjice da trebamo iskoristiti doista svaku priliku kako bismo na njega upozorili, kako bismo osvijestili javnost, kako bismo osvijestili, evo, ovim putem i naše gledatelje, osobito gledateljice, na sve ono što im prijeti, nažalost, ovakvim načinom života, modernim, volimo ga nazvati, međutim, nekako sve ubrzanim, životom koji, u kojem zapravo rijetko kada mislimo na sebe, ali onako u potpunosti kako bismo trebali ne primjenjujemo sve ono što bismo trebali u svom životu za svoje zdravlje. Stoga idemo na početku reći što je točno moždani udar i zašto zapravo dolazi do moždanog udara. Moždani udar možemo najlakše definirati kao neurološki simptom koji se javlja kao posljedica poremećaja cirkulacije. Različiti su simptomi ovisno naravno o tome o kojoj žili se radi, o kojoj vrsti moždanog udara se radi, pa će tako i simptomatologija i težina moždanog udara biti različita. Međutim, zajedničko je praktički za sve vrste moždanog udara da većina njih se može prevenirati. I ono što želimo ukazati, znači 80% moždanih udara se može prevenirati, znači treba djelovati na sve te čimbenike rizika na koje mi možemo utjecati. Nažalost, populacijske istraživanja su pokazala da su u zadnja dva desetljeća ne samo da je moždani udar u porastu, nego se odnos mladih osoba s moždanim udarom u odnosu na starije osobe gotovo udvostručio. Što onda još i više ukazuje na potrebu podizanja svijesti o značaju moždanog udara, osobito u žena. Na zadnjoj konferenciji o moždanom udaru se pokazalo da čak 60% bolesnika sa prvim moždanim udarom uopće nije bilo svjesno svojih čimbenika rizika. A tu se prvenstveno odnosi, znači, na jedan taj nezdravi stil života, nezdravi tip prehrane, pušenje, prekomjerna tjelesna težina, nedovoljno kretanje i od praktički najčešćeg rizika povišenog krvnog tlaka koji ili je neprepoznat ili je prepoznat, ali nedovoljno dobro liječen. Znači, postoji jedno veliko područje prevencije gdje se moždani udar može spriječiti. Dakle, trebamo ipak malo više slušati sebe, slušati što nam to naše tijelo govori. Možda manje pritiska si stavljati na leđa sami, jer uvijek nekako mislimo, ma mogu još i ovo, pa stići ću još i ono. I svi to radimo, i muškarci i žene. Međutim, činjenica je, evo, što pokazuju i znanstvena i medicinska istraživanja, dakle, da je više ipak žena koje su pogođene moždanim udarom. Zašto je to tako? Zašto ih je više od 60%? Pa,
kod žena, općenito opterećenje s moždanim udarom je značajnije kod žena u odnosu na muškarce. Za razliku od srčanog udara gdje je taj omjer malo drugačiji. Poznato je da u ovih vrlo mladih žena rizik za moždani udar je veći u odnosu na muškarce, vjerojatno zbog ovih čimbenika rizika koji su vezani uz generativno razdoblje. Nakon toga malo prevladavaju muškarci i u starijoj dobi ponovno veći je rizik u žena. Tu se javlja jedan taj nepravilni srčani rad koji je puno češći u žena i moždani udar uzrokovan takvim poremećajem srčanog ritma je teži. Nažalost, žene u starijoj životnoj dobi češće žive same i kada se moždani udar desi, on je neadekvatno prepoznat i neadekvatno zbrinut. Znači, nedovoljna je brzina pozivanja pomoći i nedovoljna je brzina kojom te starije gospođe budu dovedene u hitnu službu gdje mi možemo omogućiti liječenje, ali taj mi kažemo vremenski prozor od nastupa moždanog udara do početka liječenja je vrlo uski i tu moramo biti jako brzi. I to je najčešće i razlog lošeg ishoda moždanog udara u žena. Rekli ste ta neka početna dob, pa onda ova srednja i malo starija dob. Kada se, odnosno koja je to prva doba, ako se uopće može to tako nazvati, dobna skupina kada zapravo ste rekli da se već sa sve mlađe i mlađe žene zapravo kod kojih se može pojaviti moždani udar i na koji način je tu moguća reakcija, ukoliko se, odnosno liječenje ukoliko reakcija bude pravodobna? Pa moždani udar se može javiti u djece, tako da nije ni to nešto što je nepoznato. I njegova incidencija sa godinama raste. Tako da, već, kako sam rekla, već u djeci sa početkom generativnog razdoblja tu već počinje rasti rizik za nastup moždanog udara. Žene imaju češće migrene koje su čimbenik rizika za žene za moždani udar u odnosu na muškarce. A ako se pojavnost migrene kombinira sa upotrebom oralnih kontraceptiva ili sa pušenjem, a pogotovo sa nereguliranim krvnim tlakom, tada taj rizik eksponencijalno raste. I to je ono što mi želimo upozoriti. Ne možete spriječiti. Imate, ako neko ima migrenu, ima migrenu. Ali onda ne treba pušiti. Tada treba regulirati krvni tlak. Znači, potrebno je da žena brine o vlastitom zdravlju. Znači, nije to nešto što eto, je vrijedno za zanemariti. Koje su još kombinacije evo, ovako, od nekih određenih zdravstvenih stanja koje zapravo zajedno sa nekim drugim stanjima ili situacijama mogu prouzročiti moždani udar? Ovdje ste spomenuli, dakle, postojanje migrene, zatim oralna kontracepcija koja se evo, koristi i to u razno razne svrhe, prepisuje za brojna stanja. I onda još k tomu, evo, čak i pušenje, što još može se iskombinirati, odnosno što se zapravo u nekim lošim kombinacijama zapravo može dovesti do moždanog udara? Stvar je u tome da se zamjećuje porast tih nedovoljno prepoznatih čimbenika rizika. Nekako niko od nas ne računa, sjedne u auto, odveze se na posao, vrati se. Pa kad možda na taj drugi kat se može popeti pješke. Možda ako nije tako daleko, ne pritisnuti isti čas dugme za lift. Znači, do posla se može i prošetati. Kad nije to tako daleko. Mi preporučimo ljudima kupite psa pa ga šećite. Jer to je isto kad jedan način da se izađe iz kuće. Znači, i ova mala fizička aktivnost koja je svakodnevna poboljšava, znači i količinu
koju se netko kreće, a također će i dovesti onda i do nekih dobrobiti u kombinaciji naravno sa zdravim stilom prehrane, na poboljšanju i metaboličkih učinaka koje onda mogu imati preventivno djelovanje. Koji su to simptomi koji nas upućuju na mogućnost moždanog udara, koji su možda raniji, a ne događaju se u onom samom trenutku moždanog kada on već ide u svoju završnu fazu? Moždani udar nastaje naglo. Nastaje naglo i u trenutku kada se desi, nažalost, jedan veliki dio osoba nije svjestan da je dobio moždani udar. Zna da se nešto desilo. I karakteristika je ženskog spola da se zanemari takav simptom. I tek kada nastane pogoršanje, onda se aktivira sustav koji bi trebao pomoći, znači koji bi pokrenuo postupak odlaska u neku hitnu službu. Znači, kod prvih simptoma najvažnije je pozvati pomoć. Također, žena, kad i nije nešto tako strašno, onda će prvo razmišljati, pa dobro, nešto se dešava sa mnom, a neće me biti, pa da je njima malo priredim kad me nema, pa da bude iskuhano, ko će pobrati dijete iz vrtića ili škole, pa a možda i da i prošećem psa, pa tako da su oni na miru. Znači, u tom času kada se nešto dešava, isti čas zvati pomoć i pokrenuti sustav za dovesti osobu takvu u hitnu službu gdje će biti odmah prepoznata i adekvatno zbrinuta. Moždani udar je hitno stanje. Svi su nekako prihvatili da je srčani udar hitno stanje, ali i moždani udar je isto tako hitno stanje i vremena nemamo puno od trenutka nastupa do terapije i da bude ta terapija što uspješnija. Mi često gledamo ishod moždanog udara koliki je zaostao motorički deficit, ali to nije ono jedina stvar koja će zaostati. I gradiramo težinu oporavak sa motoričkim deficitom, ali tu ostanu i psihičke smetnje, i depresija, i demencija. Znači, ponovno uključivanje u život, to je sve nešto o čemu moramo sve više razmišljati. Koji su to glavni simptomi koje možemo osjetiti pri moždanom udaru? Svakako moramo razmišljati slabost jedne strane tijela, slabost, znači ruke, noge, slabost lica, smetnje govora. Također, bilo koja naglo nastala glavobolja, vrtoglavica, smetnje vida su nešto što treba biti upozoravajuće i znak za alarm za dovesti nekog u hitnu službu. E sad, rekli smo o razlika između muškaraca i žena, odnosno taj broj malo varira u tom, kroz godine kako se kreće. Koliko su teže posljedice, one mogu tako zapravo opisati kod muškaraca, kod žena, postoji li takva nekakva razlika? Pa, nažalost, da. Ne samo da je ishod moždanog udara, što sam rekla, već samom smrtnost u žene veća u odnosu na muškarce. Znači, godišnje 3000 umrlih žena, 2000 umrlih muškaraca od moždanog udara, nego također i depresija se češće javlja u žena. I, nažalost, zbog tog većeg motoričkog deficita koji je češći u žena, baš zbog toga što ne uspiju doći na vrijeme u hitnu službu i ne uspijemo adekvatno ih liječiti, češće će dovesti do toga da te žene se neće više vratiti u svoju obitelj, nego će biti zbrinute u nekoj instituciji. I tada su i same, što opet naravno ima utjecaj na njihovu psihu i opće osjećanje vrijednosti za
daljni život. A i na oporavak koji bi se vjerojatno... Naravno i na oporavak, jer ako ne postoji adekvatna motivacija, onda je naravno i oporavak i teži i loši. Kako teče taj oporavak? Kakva su tu iskustva i rezultati? Naravno, opet se vraćamo na početak, sve ovisi o trenutku dolaska. Ako je on pravodoban, ako je on u tom trenutku da vi kao liječnici možete učiniti sve što je u vašoj moći, naravno opet ovisi o vrsti moždanog udara, kolike jačine, na koji način, što je zahvatio i kako je bila situacija. Kako teče to liječenje, rehabilitacija, tko je sve u to uključen i s obzirom na te brojke, imamo li mi dovoljno i stručnjaka i dovoljno mjesta u bolnicama za sve one koji nažalost dožive ovako nešto? Projekcije svjetske su da će učestalost moždanog udara nažalost, biti sve veći javnozdravstveni problem. Broj bolesnika s moždanim udarom pomalo pada, ali nažalost za muškarce. Za žene ostaje i dalje isto visok. I ne zna se razlog. Zna se da je tako. I projekcije su da će biti sve veće i veće opterećenje sa moždanim udarom. I dalje će to biti svjetski broj 2, barem prema svjetskim projekcijama, što će sigurno opterećivati i zdravstveni sustav. Tako da mogućnosti su sve veće i veće, ali naravno zahtijevaju sve više i više ljudi i sve je veća kvaliteta onog što mi možemo postići i u liječenju i dalje u rehabilitaciji. Ali naravno i sve su veći izazovi. Vi pred sobom imate jednu knjigu koja je nedavno izašla. Vi ste autorica zajedno s vašim kolegama. Možemo ih ispomenuti kasnije. Koji je bio motiv za pisanje ove knjige? Znamo svi da možemo pronaći razne informacije na internetu, međutim ovdje je većina onoga o čemu razgovaramo i večeras zapravo upisana, popisana i možda je čak nekome i lakše evo, kada ima to gotovo štivo u svojim rukama pa onda se lakše možda informirati jer kao što sam rekla vi ste autorica i brojni drugi vaši kolege stručnjaci. Znači, evo to je knjiga. Kada smo pokrenuli ovu inicijativu, znači Hrvatsko neurološko društvo Hrvatskog liječničkog zbora, željeli smo ukazati na važnost prevencije moždanog udara u žena i specifičnosti moždanog udara kod žena. Sve što smo mi željeli učiniti tada, ukazali smo i stručnoj javnosti i napisali smo ovu knjigu koja je sad na svu sreću ugledala svjetlost dana i stvarno izuzetno smo ponosni, ali ona je ipak svjedok jednog vremena i svjedoči onome što smo pokrenuli. Znači, nutra su objašnjeni rizici za nastanak moždanog udara u žena, specifičnosti ovih posebnih vrsta moždanog udara, posebnih vrsta bolesti krvnih žila u žena, također i moždanog udara koji se dešava u generativnom razdoblju žene. Moždani udar se može desiti i u trudnica i u osoba koje su rodile ili doje. Tako da ovdje će svaki zainteresirani naći i informacije kako liječiti takvo stanje u ovako stvarno izuzetno osjetljivoj populaciji. Spomenuli ste probleme evo sada i sa tlakom i s krvnim žilama i svemu onome što zapravo može dodatno pojačati taj rizik od moždanog udara. Jesmo li nešto možda preskočili? Koja su to još stanja koja evo kod žena mogu dodatno doprinijeti tom riziku moždanog udara?
Pa uvijek treba naglasiti stil života kao broj jedan. Stvarno broj jedan, ono što svatko može utjecati i jednostavno osvijestiti koliko je to važno. Znači, jedan zdravi stil života koji uključuje puno kretanja, tjelesnu težinu koja je unutar nekih zadovoljavajućih vrijednosti, sprječavanje prekomjerne tjelesne težine, zdravi stil prehrane i svakako nepušenje, briga o svom zdravlju, o redovitim kontrolama krvnog tlaka, šećera, masnoće. I ono što je još specifično za žene, žene češće imaju depresivnu simptomatologiju koja je također rizična za nastanak moždanog udara. Sve se više spominje i krhkost, koja je čak 4 puta veći rizik i češće se pojavlja u žena u odnosu na muškarce, a nakon moždanog udara to se i pogoršava. Znači, s jednim zdravim stilom života, sa dosta kretanja, možemo na neki način utjecati i na taj čimbenik rizika. Kad kažete krhkost, na što točno mislite? Krhkost je znači smanjena snaga, pokretljivost, usporeni hod, smanjeni stisak ruke. Znači, sa ovako jednim aktivnim stilom života sigurno možemo utjecati i na ovaj čimbenik rizika koji se sve više prepozne i nije samo za moždani udar rizičan, nego i za sve bolesti i srce i krvni žila. Kada ste spomenuli sklonost depresiji, zanima me na koji način to psihičko stanje može zapravo utjecati na fizičko, jel moždani udar je ipak fizička reakcija unutar tijela? Kod žena je depresija čimbenik rizika značajniji u odnosu na muškarce. S jednim zdravim stilom života, sa dosta kretanja u prirodi, na zraku, pokazalo se da i rizik depresije se smanjuje. Tako da zapravo samo osvijestiti sve to može utjecati da se taj rizik smanji. Spomenuli smo dakle ove javnozdravstvene akcije koje provodite svake godine i početkom veljače je također bio održan Dan crvenih haljina. Jeste li primijetili nekakvo poboljšanje svijesti evo, žena u Hrvatskoj, neku veću brigu o svom zdravlju, nekakav pozitivan pomak možda unutar cijele ove javnozdravstvene kampanje i akcije? 5 godine kratko. Drago nam je da su naše sugrađanke prepoznale samu akciju. Bilo je dosta njih koji su željeli izmjeriti krvni tlak i izmjeriti razinu šećera. Ono što nam je bilo dosta žao, što smo detektirali dosta osoba sa povišenim krvnim tlakom, neke koje su gospođe čak i znale da imaju visoki krvni tlak, to jutro nisu uzele tabletu, tlak je bio visok. Sve ono što mi zapravo cijelo vrijeme govorimo, visoki, povišeni krvni tlak je rizik za nastanak moždanog udara. Znači, ne samo da ga je potrebno redovito kontrolirati, nego isto tako ako postoje lijekovi, uzimati ga, a i ako ga uzimate, opet kontrolirati krvni tlak, je li dovoljno dobro kontroliran ili je potrebno još nešto. Naravno, naši najveći suradnici su tu i obiteljski liječnici koji stvarno cijelo vrijeme rade u primarnoj prevenciji naših bolesnika. I idemo za kraj još spomenuti, nažalost, ukoliko dođe do moždanog udara, što je ono što pomaže i što bismo kao obitelj trebali učiniti
za oboljeloga, odnosno za onoga koji je doživio moždani udar, od čega ne smijemo odustajati i još jednom spomenuti koliko je važna ta obiteljska podrška svakome tko se kasnije bori s posljedicama moždanog udara, kako bi mogli nadvladati te situacije i zapravo vratiti se funkcionalni u društvo. Ponekad možda ne i nikad potpuno onako kako je bilo prije, ali i sami ste govorili o tome da se puno toga može učiniti i koliko je važna obitelj također unutar tog procesa. Obitelj je izuzetno važna. Kako bi se taj sustav početka liječenja što više ubrzao, danas se rade kampanje po cijelome svijetu koje kreću već od vrtićke dobi. I nazivaju se mali heroji, znači već djecu u vrtićima od 3. godine života uči se što je moždani udar, kako izgleda, znači oslabljena jedna strana tijela i što je potrebno učiniti u tom trenutku. Tako da i ti najmanji kojima je mobitel najmanji problem su ti koji znaju da trebaju nazvati hitnu pomoć i pozvati pomoć. Znači, ne kada gospođa kaže zanemari svoje simptome, onda i taj najmlađi član, ne samo sin, unuk, suprug, pozvati pomoć, nego već i djeca. I u tom i tada se cijeli taj sustav pokreće u zbrinjavanju bolesnika s moždanim udarom. Kada jednog dana hitna dođe, znači nakon poziva u pomoć dolazi hitna služba i dalje bolnički sustav onda preuzima liječenje i daljnje zbrinjavanje, ali taj prvi poziv u pomoć nam je ključan. Tako da nakon toga naravno imamo djecu heroje koji su svoje bake, djedovi spasili jer su pravodobno pozvali hitnu pomoć, jer su omogućili liječenje i zapravo spasili svoje žrtve moždanog udara u to da se što prije i što bolje integriraju u daljnji život. U svakom od ovih vaših riječi i odgovora smo zapravo mogli iščitati i poruku, ali idemo ju za kraj još jednom reći. Rekli ste i sami ono što predviđaju stručnjaci i istraživanja da će moždanih udara biti i više. Nedavno smo kroz emisiju Izdvojeno slušali i o demenciji koja je isto tako sve veći javnozdravstveni problem u svijetu gdje se isto predviđaju sve veće i veće brojke oboljelih od raznih vrsta demencije i Alzheimera. Dakle, kao stručnjakinja i predstojnica klinike za neurologiju, što bi bila vaša glavna poruka svim našim gledateljima? Znači, kao i kod demencije, rizici za nastanak demencije i rizici za nastanak moždanog udara su isti. Zdravlje mozga je današnji broj jedan u svijetu i briga o vlastitom zdravlju je nešto na što se najviše ukazuje. Znači, potrebno je osvijestiti, ja ću sad reći gospođama, jer ovo je, znači vi ste važne, ali važne ste najviše od svega samoj sebi. I pogledajte sebe i svoje zdravlje, brinite o svom zdravlju kako bi što dulje i bolje bile funkcionalne. A to se odnosi na ovim sitnicama od brige o vašoj prehrani, o vašem ne izgledu, fizičkom izgledu, nego prvenstveno u smislu zdravlja, o tome da ne pušite, o tome da se dovoljno krećete, jer sve će to imati pozitivne učinke na kompletni metabolizam, na krvni tlak, brinite o tome imate li povišeni krvni tlak, imate li povišeni šećer, masnoće, u krvi liječite se, brinite se da ste dobro liječene. Hvala vam najljepša na ovom razgovoru. Hvala vama na pozivu. Hvala vam na pozornosti, dragi gledatelji. Sada slijedi pregled dana. Ostanite i nakon toga uz Laudato TV. Srdačan pozdrav.
Nemojmo zaboraviti one koji trpe zbog potresa u Turskoj i Siriji. Molimo i dalje za žrtve i za njihove najmilije i zauzmimo se konkretno u pomoći preživjelima. Neka Gospodin dade utjehu stanovništvu pogođenom tom strašnom nesrećom. Putem ove tweet poruke objavljene na svojem Twitter računu Pontifex, Papa Franjo ponovno upravio svoje misli i blizinu tisućama ljudi pogođenih katastrofom izazvanom potresom, koji je 6. veljače pogodio Siriju i Tursku. Privremena procjena govori o više od 41 tisuće mrtvih. Osim toga, u svojem je nedjeljnom podnevnom nagovoru Papa Franjo, osim na duhovnu potporu, potaknuo i na onu konkretnu, kako bi se ublažila bol tih naroda koji trpe zbog potresa. Tu je potporu poslao i sam Sveti Otac preko apostolske milostinjarnice. Tako je 15. veljače iz Napuljske luke krenuo brod koji će za dva dana stići u Iskenderun u Turskoj. Na brodu je, osim pomoći talijanske vlade i drugih nevladinih organizacija, i 10.000 termomajca koje je kardinal Konrad Krajevski, papin dijelitelj milostinje, osobno odvezao u Napulj. Ta je odjeća namijenjena izbjegličkom kampu u turskom Kilisu, smještenom oko 60 km od sirijskog grada Alepa. Raspodjela odjeće bit će povjerena zakladi Rava, koja je već dugo prisutna na tom području, a osigurava hranu i smještaj tisućama ljudi koji su ostali bez krova nad glavom. Posljednjih se godina, nakon izbijanja rata u Siriji, kamp proširio te je u njemu smješteno oko 60.000 izbjeglica, ali mnogi drugi žive u improviziranim kampovima. Potres je, kako se moglo očekivati, pogoršao stanje te se stotine ljudi pridružuje već prisutnim izbjeglicama. Što se pak tiče Sirije, kako je izvijestio kardinal Krajevski, papa je preko dikasterija za službu milosrđa poslao financijsku pomoć apostolskoj nuncijaturi koja će se pobrinuti da je u potrebi na terenu, podupirući stanovništvo koje je već oslabljeno godinama rata, sada pogođeno razornim potresom. U Sarajevu je održan susret biskupijskih povjerenika iz Republike Hrvatske i Bosne i Hercegovine. Započeo je zajedničkim euharistijskim slavljem u prostorijama nadbiskupijskog centra za pastoral mladih Ivan Pavao II., a predslavio ga je vrh bosanski nadbiskup Metropolic i apostolski upravitelj vojnog ordinarijata u BiH te predsjednik biskupske konferencije Bosne i Hercegovine monsignor Tomo Vukšić. Ovaj susret zamišljen je kao izgradnja i osnaživanje međusobne suradnje. Pod vodstvom predsjednika Odbora za mlade Hrvatske biskupske konferencije i šibenskog biskupa Tomislava Rogića na susretu su sudjelovali predstavnici biskupijskih povjerenika za mlade iz Republike Hrvatske i Bosne i Hercegovine. Okupljeni povjerenici zajedno su molili i raspravljali o važnim temama u radu s mladima. Izložili su svoj rad u pastoralu mladih, iznijeli poteškoće s kojima se susreću, te tražili zajednička rješenja analizirajući probleme mladih u društvu u kojem žive i djeluju. S biskupom Rogićem iznosili su i razmatrali prijedloge, što kao povjerenici mogu poručiti mladima današnjice. Biskup Rogić predslavio je svetu misu u zajedništvu s mladim povjerenicima. U propovjedi ih je ohrabrio na daljnje djelovanje i pozvao ih da izgrađuju nove arke u ovom svijetu koje će napuniti mladim ljudima. Posljednji dan susreta započeo je misnim slavljem koje je predslavio umirovljeni vrh bosanski nadbiskup kardinal Vinko Puljić. Iznad svega, najvažnije je da svoju vjeru svjedočite onime u što ste uvjereni, svojim životom, poručio je biskupijskim povjerenicima kardinal Puljić. Knjiga Otkriće djeteta Marije Montessori po prvi je puta prevedena na hrvatski jezik zahvaljujući nakladničkoj kući Salezijana. Na predstavljanju ovog temeljnog dijela talijanske pedagoginje koja je promijenila pristup odgoju djece, okupile su se tri predavačice s višegodišnjim iskustvom i stručnim znanjem na tome području s naglaskom na primjenu Montessori metode. Autorica u knjizi zapravo obrazovnim djelatnicima daje smjernice kako i na koji način treba vidjeti dijete i kako ga promatrati, iz čega i proizlazi sam naziv knjige, Otkriće djeteta. Naime, na temelju promatranja Montessori je zapravo otkrivala što djeci treba za njihov razvoj. Djeca trebaju u ruke nešto, što znači da ruka je vodeći organ inteligencije. To točno piše u ovoj knjizi. I kada dijete svojim rukama radi, njegovo mišićno pamćenje ide i slaže informacije u mozak.
Znači, djetetu trebaju materijali, ali ne bilo kakvi materijali, nego koji imaju jednu svoju, kako bih rekla, inteligentni cilj. Što znači, ako dijete hoćemo naučiti da se slači i oblači, onda ćemo mu ponuditi, kako, ili da zaveze mašnice, ponudit ćemo jedan materijal gdje ono može vježbati vezanje mašnica. Na primjer, ako ga želimo naučiti da samostalno lijeva sok iz vrča, onda ćemo mu ponuditi aktivnost gdje može uvježbavati te svoje pokrete. Jer dijete uči temeljem svojih osjetila, pokretom i iskustvom. Tako Marija Montessori tvrdi, kaže. I to je ono u što ja vjerujem i zato radim taj posao koji radim. Ono što je mene zapravo oduševljavalo dok sam uopće u Minhenu studirala onda Montessori zdravstvenu pedagogiju, je bilo kako je ona fantastično predviđala ono, na primjer, što je danas potpuno zapravo neuroznanost potvrdila. Ne? Jer ona je tražila da djeca budu slobodna u odabiru onoga što će raditi. A neuroznanost je potvrdila da za naše napredovanje i oblikovanje zapravo mreža funkcionalnih u mozgu je silno bitna vlastita aktivnost. A to mislim da danas gubi se u školskim tradicionalnim pristupima, da su djeca nezadovoljna u školi, da se ne vole ni u vrtiće ići, ljudi više ništa skoro ne vole raditi. Mislim zato što jednostavno se propusti taj prirodni mehanizam zapravo da se prvo mora ići iz toga hoću, pa ponavljajući steći užitak u svladavanju nekog zadatka svojom vlastitom voljom i onda postanemo zapravo zadovoljni, kako bi rekla, sa sobom. Ne? Mislim da je to Montessori fantastično otkrila. Okupljeni su mogli čuti iskustvo sestre Jelice Đuzel, koja je na Međunarodnom institutu Dobri pastir u Rimu studirala vjerski odgoj prema načelima Montessori pedagogije, gdje je surađivala i s dvijema učenicama Marije Montessori, Gianom Gobi i Sofijom Cavaletti. Pa ja sam presretna što je ova knjiga izašla, pogotovo što doživljavam cijelo vrijeme i u Hrvatskoj, a i u svijetu, da se Marija Montessori predstavlja bez ovog vjerskog odgoja. Kao da nije ni postojalo. Međutim, kad se čitaju bilo koja knjiga, kamoli sve njezine knjige, može se uočiti upravo ta duhovna dimenzija, a u ovoj knjizi ima baš jedno poglavlje posvećeno vjerskom odgoju, a inače cijela knjiga odiše, kažem, duhovnošću, jednim poštovanjem koji prema čovjeku koji dolazi baš od tog religioznog potencijala koje ima dijete u sebi, koje nosi dijete u sebi i koje je Marija Montessori stalno poticala da bi se trebalo razviti kao i svi drugi potencijali koje dijete nosi. Ime Marije Montessori danas se uglavnom vezuje uz posebnu pedagošku metodu koja se sve više širi i hrvatskim odgojnim prostorom. No tko je doista bila ta iznimna žena koja je promijenila odgoj, suvremena u toliko stajališta i koja je istinska filozofija njezine metode, čitatelj će otkriti samo ako zaviri u njezinu izvornu pisanu ostavštinu. Večer slavljenja na kojem su nastupili Matej Galić i bend Ješua, a koja se održala u Osječkoj župi Svetih Čirila i Metoda, privukla je sve generacije publike, od onih najmlađih do najstarijih. Svi oni mogli su čuti izvedbe najpoznatijih domaćih duhovnih skladbi. Evo, večer slavljenja je organizirana jer smo evo u Osijeku već dugo vrijeme, nakon korone, nismo nikad do sada imali koncert ovakvog karaktera, to jest bilo je nekoliko prije, od 2017. 18. i 19. zajedno sa Isusom Zrinjevcu. To je bio veliki koncert, 2000 ljudi, ali sada smo nekako u ovom skromnijem ambijentu, to jest vratili smo se na staro nakon korone kao da nas je resetirala. Ali evo, zahvalan sam Bogu na ovom koncertu, bila je lijepo popunjena crkva i mogu reći da samo idemo dalje na veće susrete i u nekakve dorane, vraćamo se na staro. Sva je snaga u imenu Isus, bio je naziv samog koncerta, a upravo se time željelo poslati snažna poruka kako se u teškim vremenima i krizama, kojih nikada ne nedostaje, treba pouzdati i u Isusa. Da u ovim okolnostima Gospodin je naša snaga, njegovo ime je iznad svakog imena i moramo se uzdati u njegov duh da nas vodi tokom ove krize. I evo, taj koncert je zapravo potaknut već
samim ovim na neki način i ratom, zato smo i dali tako ime. Prošle godine smo ga htjeli organizirati, ali spletom okolnosti bio je odgođen u prosincu. Evo sada smo to uspjeli prije korizme nekako organizirati. Vrlo je kratka bila organizacija i evo, nekako evo, Bogu sam zahvalan da što je sve dobro prošlo. I ovaj koncert pokazatelj je kako publika u Slavoniji, ali i u cijeloj Hrvatskoj, žeđa za duhovnošću i duhovnom glazbom, koja u zadnje vrijeme sve više puni naše crkve, dvorane i stadione.